Neka pobjedi skupno slavljenje Krišne, koje čisti ogledalo srca, gasi bukteći šumski požar postojanja, širi mjesečinu bijelog lotosa sve sreće, duša je radarani ne spoznaje, povećava ocean blaženstva, svakim korakom daje okus punog nektara i transcendentalno kupa sve duše. Osobne moći manifestirao si u svoja imena i nema ograničenja u prisjećanju na njih. Iako je tvoja milost tako velika, o Gospodine, nesretan sam, jer mi se za to ne rađa vezanost. Niži od trave, tolerantniji od drveta, s poštovanjem za druge, a za sebe ne, uvijek tako mogu pjevati Hari, Gospodinovo sveto ime. Ni obilje, ni sljedbenike, ni lijepe žene, niti privlačne plodove rada želim, o Gospodaru svemira. Rođenje za rođenjem, Gospodine, nemotivirano neka te služim. Uvijek sam sluga sina Nande, ali sam pao u strašni ocean neznanja. Milostivo razmotri da budem smješten kao prašina na tvojim lotosnim stopalima. Potoci suza iz očiju, drhtava usta, riječi koje se guše, nakon striješene dlake na tijelu, kada će mi biti u pjevanju tvog imena? Trenutak traje kao tisućljeće, iz očiju liju bujice kiše, cijeli svemir je prazan, mojom odvojenošću od Govinde. Čvrsto me zagrli, ili pod stopalima gazi, sakrivši se slomi mi srce, neka učini kako želi, ili postane razvratnik, moj životni zrak je samo on i nitko drugi.